Hvala vam lijepo. U zahvalu na dolasku na tiskovnu konferenciju u povodu netom objavljenih rezultata i održanih izbora u Bosni i Hercegovini. Moram ukazati kao Domovinski pokret na nekoliko činjenica. Prva od njih svakako najznačajnija koja se ovih dana provlači kroz medije, poglavito kroz državu nacionalnu televiziju na jednoj sasvim neprihvatljivoj razini i konstrukciji utemeljenoj na lažima. I ponoviti nekoliko činjenica. Dakle, kada Dragan Čović i aktualna vlast u Republici Hrvatskoj rezultate ovih izbora proglašavaju velikom povijestom, da pače pobjedom, moram ponoviti nekoliko stvari koje pokušavaju sakriti, a koje predstavljaju povijestnu činjenicu. Dakle, najsnažnije karte u Bosni i Hercegovini od sva tri konstitutivna naroda sve ovo vrijeme od Domovinskog rata na ovamo od 95. od potpisivanja Daytonskog sporazuma imaju upravo Hrvati. Čime dokazujem te činjenice? Dokazujem ih na sljedeći način. Dakle, administracija Andreja Plenkovića je naslijedila nekoliko aduta koje non stop ima u rukama, a nažalost ne zna ih i ne koristi kako treba za korist našeg naroda, ali na korist i Bosni i Hercegovini. Činjenica je jedna karta, je Washingtonski sporazum, druga jaka karta je Daytonski sporazum, treća neoboriva i najjača karta je zapravo pobjeda Hrvatske vojske, HVO-a i armije BiH u oslobodilačkom ratu, kako u Hrvatskoj, tako i u Bosni i Hercegovini, koja je na kraju krajeva dovela do mira i potpisivanja Daytonskog sporazuma. Četvrta jaka karta koja proizlazi iz toga je savezništvo sa Sjedinjenim Američkim Državama, koji su u sve ove procese bili involvirani. Savezništvo koje je bilo na razini koje je Hrvatska imala, nažalost, zbog ovakvih političara koji su daleko od snage i kalibra doktora Franje Tuđmana, to savezništvo je bilo tog te razine, podsjetit ću vas, da su nas naši saveznici molili i zaustavili na Banja Lukom da se zaustavimo. Tako je to savezništvo bilo. Nažalost, to savezništvo je danas tako da je Hrvatska marioneta koja nakon svih ovih okolnosti koje sam nabrojao sa ova četiri jaka aduta nije ni ravnopravan partner za stolom. Na ta četiri aduta dodajte još dva, da je jedino Hrvatska, za razliku od Republike Srbije i Bosne i Hercegovine, članica Europske unije kao peti adut i članica NATO saveza kao šesti adut. Pitam se što je radio Dragan Čović i Andrej Plenković u posljednjih 6 godina. Kakva je to danas pobjeda kad ponovno imamo predstavnika Hrvata u obliku ili liku i dijelu Komšića u predsjedništvu BiH?